pasionske baštine. Mi obično za sebe kažemo da smo pasionci, ali nismo trpeći nego veseli. Mi zapravo slavimo veselje, slavimo život, slavimo Uskrs. Mi ne slavimo muku. Ona dolazi sama po sebi jer je život takav kakav je. Ali mi vjerujemo u pobjede, u ovom slučaju vjerujemo u pobjede Isusa Krista, vjerujemo u Uskrs. Već evo 28 godina smo tu, 28 godina osjećamo se ugodno, osjećamo se kao oni koji smo dionici evropske kulture, a ta kultura je pobjednička kultura, ta kultura je aktivna kultura, ta kultura vjeruje u napredak, zato i jest zapadna evropska kultura tu gdje je. Ona je pokretač puno toga, jer evo već skupa s kršćanstvom 20 stoljeća živi. I ja nikako ne prihvaćam one koji kažu da je nama zalaz. Ne, nama tek predstoji novo buđenje, predstoje nove ideje, predstoji novi naraštaj koji će donijeti i zapravo podržati u ovom što imamo, pronaći ono što nas čini onima što jesmo i unaprijediti stvari naprijed. I da ne budu. Mi smo rekli, među nama nećemo pozdravljati i govoriti puste, velike, pametne, tobože riječi. Ali ja večeras nisam mogao odoljeti nekom svom lokalno-patriotskom osjećaju, jer dolazim iz krajeva odakle dolaze i ovi ljudi. Taj kraj doživio je kroz svoju povijest uvijek da je bio na rubu, bio je graničar. On je uvijek branio nekoga jer su svi htjeli oduzeti mu ono što on jest. A on jest hrvatski, on jest i kršćanski. I s pravom i s ponosom ističem da još uvijek u ovim prostorima o kojima večeras govorimo postoje samo Hrvati. Svi su dobrodošli, nemamo ništa protiv, ali smo zato da u tom prostoru razvijamo i doživljavamo i afirmiramo sebe. Zato ih ja iskreno, iskreno od srca pozdravljam i drago mi je da tamo da je taj prostor investiran na način populacijski gledano, da su ponosni na ono što imaju, da su došli tu među nas bez straha, nego sa ponosom da pokažu što znaju. Oni nisu umjetnici, oni su najobičniji, da tako kažem, pučani, najobičniji vjernici, ali ono što imaju, oni će nam to večeras i pokazati, zapravo samo dio onoga što imaju. Zato vas lijepo molim, nemojte štediti svojim dlanom, plješćite ih, ali ne za vrijeme programa, nego ih plješćite na kraju, tako da ih vratimo nekoliko puta. Hvala vam lijepa i dobrodošli moji mještani. Na morima u te
temelji i na rijekama utvrsti. Šilinska su djeca prostirala haljine svoje po putu i klicala voleći osa na Davidovu sinu, blagosloven koji dolazi u ime Gospodina. Djeca prostirala haljine svoje po putu i kricala goreći osa na Davidovo sinu, blagosloven koji dolazi u ime Gospodina. On blagoslov prima od Gospodina i nagradu od Boga Spasitelja svoga. Takav je naraštaj oni koji traže njega, koji traže lice Boga Jakovljeva. Živost kad su djeca prostirala haljine svoje po putu i klicala govoreći osa na Davidovo sinu, blagosloven koji dolazi u ime Gospodina.
dubine vapijem.
Oh.
Thank you.
Krista proslavljajte, uzdišući ja sam Bog. Kada Isus žrtvova se, žrtvom spasi narod svoj. Kriste Krista proslavljajte, thank you.
Господи, ци на нему ви. Oh!
što ste došli vi na ovako na tradicionalni folklor, vi ko... Znate šta moj muž piva? Samo zbog toga? I za sve skupa, za cilj naš kraj. E, Hrvatski. Evo, baš ne ja gledam. Ste dobro? Odlično. Bravo, sad vidi, ne. Ako došla sam, čuoriš me zvao tu. Tako baš mi je drago.